Naime, imam mali WC i nekada se dogodi kada ustanem i dok stojim pustim vodu, nekada kap ili dvije znaju odskočiti iz WC šolje i pasti mi na tijelo ili odjeću. Ja sam do sada to mjesto gdje kap padne brisala vlažnim salavetama, pa me zanima je li to dovoljno. U svakom slučaju, u ovakvim slučajevima, bojim se da ovakve osobe, iako možda to rade zaista s ispravnom namjerom, ali je nešto s čime se opterećavaju bespotrebno. Čovjek kada pusti vodu, znači voda koja dolazi u WC šolju je čista voda, voda koja odlazi je nečista, tako da ako bi pala na ljudsko tijelo, kapljica ili na tijelu ili na odjeću, sada se čovjek nešto mnogo oko toga sekira, ne treba se mnogo sekirati, ali ako hoće već da to ukloni, da očisti vodom ili da očisti neki bilo koji drugi način, ako Bog da, sve je to ispravno i ne treba se mnogo time zamarati kako ne bi otvorio vrata, znači i vesvesama i došaptavanjima, što je veoma opasno i ostavlja po insana velike posljedice. Tako da, insan se inšala ne treba mnogo osvrtati na te stvari, ali evo, ako je već nešto što kapnulo, da to insan uzme da očisti, znači ako Bog da je ispravno postupio.